Iz Katekizma Katoličke crkve broj 970. Marijina materinska uloga prema ljudima ni na koji način ne zamračuje niti umanjuje Kristovo jedino posredništvo, nego pokazuje njegovu snagu. Sav spasonosni utjecaj blažene djevice izvire iz preobilja Kristovih zasluga. Temelji se na njegovu posredništvu. Posve o njemu ovisi i iz njega crpi svu svoju snagu. Nijedan se stvor nikada ne može staviti na istu razinu s utjelovljenom riječi i otkupljenjem. Ali kao što u Kristovu svećeništvu imaju na različite načine udjela i sveti službenici i vjerni narod, i kao što se jedina Božja dobrota na različite načine stvarno razlijeva u stvorove, tako i jedino posredništvo otkupiteljevo ne isključuje, nego pobuđuje u stvorova različitu suradnju koja zahvaća iz jedinog izvora. Marija je uzor jedinstva s Kristom. Život djevice Marije je bio tipičan život žene naroda kojem je pripadala. Molila je, radila, išla u sinagogu. No svaki je čin uvijek činila u potpunom jedinstvu s Isusom. To jedinstvo dostiže svoj vrhunac na Kalvariji. Tu se Marija sjedinjuje sa Sinom u mučeništvu srca i u prinošenju života Ocu za spasenje ljudi. Marija je prigrlila Sinovu bol i prihvatila s njim Očevu volju u onoj poslušnosti koja donosi ploda, koja daje pravu pobjedu nad zlom i smrću. To je stvarnost kojoj nas uči Marija, biti uvijek ujedinjeni s Isusom. Možemo se zapitati, sjetimo li se Isusa samo kada nešto ne ide i kada nešto trebamo, ili je naš odnos stalan, duboko prijateljstvo i kada ga treba slijediti na križnom putu? Molimo Gospodina da nam dadne svoju milost, svoju snagu, da se u našem životu i u životu svake crkvene zajednice odražava uzor Marije, Majke Crkve.